će Hajduk biti prvak? Naravno da će biti prvak, ja u to vjerujem. A meni je bio najbolji naslov Slobodna Dalmacija neki dan da je ono SDP kao izbio na prvo mjesto, kao SDP, kao Hajduk, kao drugi griješe, oni prvi. Dobro, ja mislim da su se nekako ove godine stvorili uvjeti, ja mislim da bi stvarno Hajduk mogao ove godine biti prvak. Trebaju nešto i zabiti i trebaju nešto i dobiti. Da, pa dobio, šta? Ovih par zadnjih je bilo... Pa dobro, nekad izgubiš, nekad dobiješ, ali... Pa sve kriv Joško Jeličić. Pa sve kriv Joško Jeličić. Pa ne znam, Gattuso, mislim, u nekim stvarima ste bio u pravu. Dobrodošli u Špica specijal. To nam je novi format u kojem sad, u ovo izborno vrijeme i kasnije pokušavamo obaviti razgovor jedan na jedan s kandidatima, sada za lokalne izbora, kasnije sa ljudima koji bi se žele na taj način predstaviti. Znači, mimo onog klasičnog našeg podcast formata koji možete gledati svaku subotu u 10. Danas je s nama kandidat stranke HDZ za gradonačelnika Splita, Tomislav Šuta. Dobrodošao. Dobar dan. Hvala na pozivu. Nama veseli zato što smo u komentarima nakon one emisije o izborima gdje smo onako više bišali u Zagrebu jer smo imali ekskluzivno istraživanje, onda nekako proletili i Split i Rijeku i Osijek, kao sve to tamo jasno izgledno. Znači tad je bila prognoza da ne bi trebalo biti neki veći promjena u ta 4 velika grada, ali ti si taj izazivač u Splitu. Ja sam uvjeren u promjene i ovo što se može vidjeti, da građani stvarno najvećim dijelom žele promjene u gradu Splitu i zadnje istraživanje koje smo mi radili, pa evo mogu reći postotak, 63% građana grada Splita želi promjene u gradu, a mi smo spremni i vrlo jasno smo do sada komunicirali što vidimo u viziji razvoja grada Splita. A što građani kažu da ne vole u Splitu? Pa prvenstveno tu se misli na prometne gužve, garaže, stanovi za mlade. Sve isto kao u Zagrebu? Sve. Tako mi djeluje. Promet na prvom mjestu. Svi ste postali stručnjaci za promet. Promet je po meni velik izazov za grad Split. Nažalost, 0 metara cesta u ovome mandatu, 0 stanova za priuštivo stanovanje. Mladi ljudi imaju ogroman problem u gradu Splitu. Kad pogledate grad Split, vam je nekad bio 200.000 ljudi. To je danas nekih 150.000 i to je nešto što je fokus naše kampanje. I do sada sam jasno komunicirao i ono što se stvarno zalažem, u cijeli naš tim su bili uključeni i još danas su uključeni stručnjaci koji su provodili takve stvari i u Austriji i u Njemačkoj, Splićani baš. I ono što stvarno se istinski zalažem, da mladi čovjek dobije stan za 300 eura mjesečno najamninu, da mu se ne gleda kreditna sposobnost, da mu ulazi u otplatu i da u danom trenutku kad stekne uvjete, da za neki 2000 eura po nabavnoj cijeni otkupi stan. I mislim da je to jedini ispravni put. I zašto to govorim? Zato što ogromna je površina zemljišta koja je u javnom vlasništvu koje se stvarno može iskoristiti. Gdje imamo gradsko zemljište, imamo od države zemljište, gdje država i prenijela na županiju i gradove da upravljaju s time i ogroman je resurs. Da, ali kako ćete se osigurati da se ne pretvara apartmane kao što je bilo sa POS-om? Znači imali smo i POS, gradio se POS, Kerum ga još gradio. Je. Mislim da je tu bitno jasne kriterije utvrditi, jasne pravilnike i jednostavno to zabraniti. I svatko onaj ko se ogriješi od svega, naravno da ne bi imao tu mogućnost. I to su neke stvari koje se događale i slažem se s vama da treba pripaziti na takve stvari, ali mislim da trebaju stvarno biti mladi ljudi u fokusu. I još jedna stvar koju bih htio također napomenuti, evo ja sam osobno imao ta iskustva u svojoj obitelji, domovi za starije. Meni evo i otac i majka su umrli i baka nedavno i imao sam to iskustvo baš svoje osobno gdje evo baka je imala 99 godina i jednostavno gdje ti cijelu noć dežuraš, budeš uz tu osobu i jednostavno sutra da moraš ići raditi, nije jednostavno, a kapaciteta domova za starije u gradu Splitu nema. I palijativne skrbi, znači nije samo... Palijativnu skrb je riješio Andro Krstulović Opara, mislim da je osigurano nekih 30-40 ležaja, ali za 500 korisnika u gradu Splitu fali domovi za starije. Grad može graditi, a cijelo vrijeme, nevezano sad za ovu aktualnu gradsku vlast, nego svi su se nekako od toga ograđivali, prebacivali su odgovornost na druge, na županiju, na državu, međutim, vrlo jasno je da grad može... Sad nije bio Buljo napravio hotel, dom za umirovljenike, pa postao hotel poslije. Je. Okay. Hotel Dioklecijan. Dioklecijan, da, ali to.
ko je Tomislav Šuta? Znači, i kako to da si se odlučio kandidirati za mjesto gdje niti jedan gradonačelnik, koliko znam, nije preživio više jednog mandata? To je specifično za Split, da je Split uvijek kontra i da želi promjene. A tko sam ja? Ja mislim da sam jedan običan čovjek, obiteljski, otac 3 djece, Zvonimir 16, Laura 12 i Klara sad će 7 godina uskoro. Supruga, skupa smo već poprilično od fakulteta, tako da sa 25 godina sam se oženio i baš smo htjeli nekako nakon fakulteta i jednostavno zasnovati obitelj i to nam je bio cilj. Što se tiče moga općenito rada i djelokruga. Obrazovanje koje, što si završio? Završio sam ekonomski fakultet, gimnaziju opću Marko Maruliću u gradu Splitu, rođen sam u Splitu, cijeli život živim u Splitu, živim Split i zato mi je bila želja da za moj Split, za naš Split učinimo ga što boljim i to je nešto što mene općenito kao građanina nekako mori i kad vidim grad Zagreb da je ispred nas, da je Zadar ispred nas, Šibenik, Dubrovnik, mi nekako kaskamo. I to je ono što stvarno želim, sva svoja znanja i iskustva koja imam. Do sada sam bio i na upravljačkim mjestima, ono što mogu se stvarno pohvaliti, da sam trenutno u gradskoj vlasti, ali u kompletu 4 grada i 9 općina, znači Split, Kaštela, Solin, da dalje ne nabrajam, cijela ta aglomeracija ostavio preko 300 milijuna eura bespovratnih sredstava. To kad si bio u vodovodu i kao direktor vodovoda, osnovna pitanja 21. stoljeća, priključak na vodu, priključak na kanalizaciju. I mislim, evo, ja sam stvarno ponosan na taj dio, ponosan sam na dio koji sam svom gradu dao, potez između Dujlova i Stobreča, gdje dobit ćemo jednu šetnicu kroz cijevi koje se polažu kanalizacijske. Danas se tu gradi šetnica, 1700 metara i grad Split će dobiti jednu totalno novu vizuru. Lungomare cijeli. Je, i to baš mi je drago da taj projekat se dovršava, ali ono što me žalosti, ali to ću od 1.6. ja sam uvjeren riješiti, 150 metara ostalo nepovezano između Stobreča i krajnjeg dijela gdje završava šetnica. To je bilo na gradu. Ja sam Ivici Puljku govorio, da Ivice, idemo riješiti tu projektnu dokumentaciju, idemo dobiti sve dozvole potrebne, okolišne, izabrati izvođača. U 4 godine, znate šta naprave, još nema ni jednog papira. Dobro, ali se može dogoditi, s obzirom da se tamo uvijek mina gradonačelnik, kao mina se garnitura. Vi možete surađivati na projekt, nikad projekti nisu jedan mandat, znači ova aglomeracija, ovakve stvari su projekti koji su više mandata. Je li se može dogoditi da vi surađujete na takvim stvarima? Evo, primjer gdje očito nije bilo. Pa gledajte, meni nije problem stvarno s nekim surađivati za dobrobit grada Splita, bez obzira koja je politička opcija. Mislim da se prije svega trebaju gledati interesi građana i koje su potrebe građana. Vrlo su jasne potrebe, ali mi smo stvarno u cijelo vrijeme u gradskom vijeću bili za suradnju. Ono što se tiče oporbe. Oporba uvijek ta koja treba pokazati ako nešto nije dobro. Ali evo, za Spaladium Arenu zadnji slučaj ste imali vidjeti. Mi smo stvarno da svi skupa u konsenzusu donesemo jednu odluku za dobrobit grada da se Spaladium Arena otkupi. Nažalost, grad Split je zatvorio trenutno Spaladium Arenu. Mi nemamo nigdje ni održavati koncerte, sportske neke događaje i sve ostalo što je bitno za drugi grad u državi. Evo, to se mora riješiti, ajmo reći, dogovorom svih političkih opcija. Ja smatram tako, bilo je gradsko. To su strateški projekti. Slažem se s vama. Jednostavno, bez kompromisa i konsenzusa mi nemamo šta razgovarati. Mi smo dali svoje prijedloge, smatramo da treba ići u otkup. Biće opet sad nastavak sjednice gradskog vijeća, ali ono što je najgore vam za grad Split, zadnji gradonačelnik koji je donio GUP, to je bilo u razdoblju 2005-2007. Pokojni Zvonimir Puljić. Po meni je to jedan od najboljih gradonačelnika koje se ima ostavio u nasljedstvo, da jednostavno grad iz tog vremena do dana današnjeg egzistira. Ali 20 godina de facto ste vi radili neke točkaste izmjene GUP-a. Znači da je bar i to. Znači ni to nije napravljeno. Sad su bili neki pokušaj. Jedini koji je u tom periodu ima najbolju priliku, to je bio i Kerum, ali i bio je sada Ivica Puljak. Znači, mogao je donijeti novi GUP, izmijeniti određene promjene koje je mogao brzinski raditi. Nažalost, nije donio. I to je ono što jednostavno je
zatvorilo grad Split i njegov prostor. Zar I nije GUP alat za razvoj grada? Mislim, ako ga niste donijeli 20 godina, znači 20 godina stoji. To je razlog zbog čega grad Split stagnira. I ono što u mom programu je vrlo jasno, da mi želimo novo lice Splita, novo lice Splita u kojem želimo otvoriti prostor Kopilice, Škvera. Škver danas ne isplaćuje plaće i nije u funkciji. Zalažem se za upravljanje prostora da se da gradu Splitu i da država to spusti na upravljanje, da se tu napravi poslovno-stambeni centri, ali poslovni centar što se tiče umjetne inteligencije, Europska komisija nudi novce, da ostane jedan vid brodogradnje. Komunalni vezovi su problem isto veliki u gradu Splitu i određeni sadržaj. Vi tamo na toj lokaciji, a to je u programu ćemo mi jasno iznijeti, već to komuniciramo. Imate vrtić gotovo za 400 korisnika i stoji iz japi praza. A to je nekad bilo za sve zaposlenike Brodosplita. Znači imate cijeli sjeverni dio grada Splita zbog jednostavno nemijenjanja prostorno-planske dokumentacije jednostavno stoji i stagnira. I svi sadržaji koji se trebaju dogoditi, a s druge strane isto grada Splita također koji po meni jednostavno ne znam, tipa tamo Bilice, Mejaši, taj dio koji jednostavno urbanistički nije uređeno onako kako bi trebao biti. I to je sad cijeli jedan prostor koji praktički se otvara priliku za mlade ljude, za stanove, za ovaj dio i privatnog ulaganja i samim time niz drugih mogućnosti se otvara i niz drugih sadržaja. I to je ono što unazad otprilike 20 godina koliko je već prošlo, nijedan gradonačelnik nije uspio. I ono što stvarno... A zašto misliš da ćeš ti uspjeti? Zašto oni nisu... Zato što sam uvjeren da neću doći na radno mjesto i učiti se poslu, da većina njih do sada koja je bila učila se opće procesima. Imam iskustvo upravljanja i znam šta je javni sektor, znam što je proračun, po struci sam... Koje iskustvo imaš? Radio se na puno, znači ti EU projekata. I to je uspješno završeno. Tako je. Znači, bez repova neki, bez penala. Nema ni jedan rep. Znači s ponosom mogu reći da je vodovod... Što se tiče svih dodijeljenih europskih sredstava, penalizacija je 0. Pa to je jako dobro, uvijek bude nešto reda radi, bar im 1%. Je ono što također sam svoju etapu pripreme projekta odradio, to je bilo i slavni projekt Lećevica, moram reći slavni projekt. Ja sam to zatekao 2014. godine i od 2014. do otprilike 2018. godine. Ishodio sam sve dokumente, ispregovarao sa Europskom komisijom, sa Jaspersom, projekt je odobrena su europska bila sredstva, pripremio do natječaja i onda su drugi preuzeli i ja sam išao u drugom smjeru. I mislim da je do sada završena prva faza, nažalost još se čeka na toj drugoj fazi da se taj cijeli proces praktički okonča. I da konačno riješite pitanje odlaganja otpada za cijelu, ako se ne varam, županiju, ne samo tako je. Split, grad Split. Tako je, znači cijela Splitsko-dalmatinska županija će s time biti riješena, 6 pretovarnih stanica i uz to također sam radio u Ministarstvu financija i trenutno sam... Da, bio si porezni inspektor, je? Jesam i tu je jedno stvarno iskustvo koje mi je dalo poprilično znanja. Jednostavno kad ja otprilike i vidim neke stvari i papire, točno znam šta trebam gledati i na koji način trebam raditi. Forenzično računovodstvo si specijalizirao. Znači kad te na gradsko vijeće dođu papiri ti odmah kažeš ne valja ovo. Nešto imaju vam brojke. Svaki put im ukažem, ali dobronamjerno. Stvarno dobronamjerno sam im ukazivao. I uvijek je do sada bilo da se pokazalo ispravnim. Ono što imate sada apsurd u gradu Splitu. Naprimjer, ja sam ostavio 300 milijuna eura bespovratnih sredstava, a grad se zadužio za 300 otprilike milijuna eura. 150 je potpisan okvirni sporazum, a 150 je stavljeno u plan. Zamislite koliko će se tu kamata platiti. A s druge strane, gradonačelnik u toku svoga mandata oročava 10 milijuna eura. Sad vi meni recite koja je tu logika. S jedne strane podižeš kredit, a s druge strane imaš svoja sredstva... Barem za ovih 10 milijuna bi trebalo smanjiti. koja oročavaš. Tako da vidi se jedna nelogičnost i neznanje u upravljanju i tvrdoglavost. Prijedloge koje se da, jednostavno se ne usvoji. A ako imaš spremne projekte, naravno da treba podržati. Ako ti zafali, ideš prvenstveno na europska bespovratna sredstva. Ako ti zafali, nisam protiv da se uzme kredit. Ali Splićani su 2 puta dali povjerenje Puljku u ovih 4 godine, ali tako do sad bili. Ponovljeni su bili izbore i on je hrabro išao, dao i onu ostavku, pa išao i dobio je povjerenje. Pa ajmo sad vidjeti, on je po ovim, šta je vidim, javnim dostupnim informacijama i dalje favorit. I to smo mi rekli onim
u onim podcastima, a ti misliš da mu se približavaš, a? Pa mislim da je on u dobrom padu i može se vidjeti. U biti, šta vi možete ovdje vidjeti? Da, i to nekako sa odmakom vremena. Ljudi vide da on govori neistinu, da sve ljude koje ima okraj sebe, praktički sve od strane, vidjeli ste ovi zadnji slučaj Grofice. Žena koja ga je povezivala, ne znam ja, koju je vozio kad je bila inauguracija kod Milanovića, rekao je tu i tamo se vidimo. A niz je takvih stvari koje su mu se dogodile, jednostavno čovjek ne govori istinu i ti si neiskren, provodio si jednu antisocijalnu politiku, antipoduzetničku politiku u gradu Splitu. Ali su počistili neke stvari, neke štekate koje vi nikad ne bi očistili. Ja se moram s vama složiti za određenih par dijelova. Na primjer, što se tiče na samom dijelu istočne obale, ja podržavam onaj dio koji se uveo red, međutim, od Pazarava nema ništa. Nije ga uopće riješio. Što se tiče Hrvoje ulice, naglasilo se kao riješio se, nije se riješilo. I niz drugih stvari, vi praktički kad pogledate centar grada i ono za što se ja zalažem, mi moramo vratiti život u grad Split. Vi prođite sad večernjim satima, ja ne znam što vidjeti dva čovjeka na večer. Dobro, ali to nam izazov za sva stara, to je u Dubrovniku isto gledajte, problem. Jer ono što je vizija da se jednostavno turizam treba biti u službi kulture i sporta. Vi imate neobnovljeni Poljud. Poljud je neobnovljen, to je po meni veliki gaf ove gradske vlasti. Vlada Republike Hrvatske je osigurala sredstva i jednostavno nisu iskorištena. 600.000 eura je iskorišteno. Imate zadatak obnoviti Gripe, imamo ASK, znači niz je stvari koje se infrastrukturno mogu obnoviti, osigurati uvjeti. Ako je država dala novce, u čemu je bio problem? Jednostavno ne znaju pripremati projekte. Znate šta je? Vi imate realizaciju sada Žnjana, koji je nastavak projekta kojeg je prethodna gradska vlast pripremila. Znači, ova trenutna gradska vlast time nema nikakve veze u smislu pripreme. Ok, provedba je sada i to treba pozdraviti. I vlada je cijelo vrijeme stala, ja sam sa svoje strane stavio iza projekta i želim da se realizira. Imate tehnološki park na isti način. Vlada je dala darovnicu, Andro je osigurao europska besplatna sredstva, pripremu, stavljeno u funkciju. Imate ove aglomeracije i ništa novo. Znači, odlika svakog gradonačelnika je da kad ti završava mandat, šta ostavljaš u nasljedstvo? Nijedan veliki projekat nema trenutno u gradu Splitu. I to govori da je mandat podbacio. Ja se s vama slažem za ovo, za istočnu obalu, slažem se za određenih par mikrostvari, ali ono je velike razvojne stvari, vizionarske, za grad Split i budućnost grada Splita su izostale. Ali hoće li biti dan oslobođenja na onome spomenu na štandancu ili ono za dom spremni je nestao preko noći sa onog spomenika, ali tako? Mislim da to toliko bilo nepotrebno. Znači, ja sam bio vrlo jasan u tom dijelu. Ako je bilo odluka gradskog vijeća i sud je donio odluku da se privremeno to treba, dok je privremena mjera da se to ukloni, to se moglo najnormalnije ukloniti. Micanje spomenika bez suglasnosti gradskog vijeća, bez odluke komisije koja je to sve skupa radila, praktički pokazuješ jedan diktatorski pristup, samovolju, ja mogu šta me volja. I doći doslovno istrgat bez ikakve suglasnosti spomenik. Mislim da to jednostavno govori više o gradonačelniku, a to je moment gdje on praktički po meni htio iskoristiti priliku ideoloških podjela. Mislim da to u ovom trenutku je najmanje bitno, najvažnije. Da, je li bitno 25. kad je oslobođen Split i koga je oslobođen? To je bilo riječ o 44. godini, ali mi smo sami rekli da mi nemamo nikakav problem s tim datumom. Mi smo još bili rekli da se stavi 1991. kad je Split oslobođen od JNA i kad je napad bio tada i kad su se ljudi digli protiv JNA. Da su, ako se stavljaju već datumi, nekako da ima svoj kontinuitet, ali u ovom trenutku mislim da je temelj svih nas u Republici Hrvatskoj, da je temelj Domovinski rat. Mislim da je to nekako polazišna točka i da stvarno nama ne trebaju podjele. Ali se stalno nekako pokušava zanemariti taj, bit će sad uskoro idemo 80 godina od dana pobjede. Ne možemo ga izignorirati. Ali niko nije bio protiv datuma, niti iko to dovodi u pitanje. Znači, nitko nije bio protiv. To je bilo pitanje autorskog dijela.
je li se nešto moglo bez suglasnosti dati ili ne. Ako je sudski proces u tijeku, ako ti sud kaže svoju odluku, a moraš poštovati odluke suda. Ali šta vam je znakovito bilo ove 4 godine? Znači, obračun s poduzetnicima. Ja vas ne volim, idem ulicom, aha, ti si me krivo pogleda, sad ćeš ti vidjeti šta ću ti ja napraviti. I to su bile odluke koje je zamjenik donosio, provodio ih s njime gradonačelnik Ivica. Što na osobnoj razini obračuni sa poduzetnicima? Dosta je toga bilo na osobnoj razini i onda dođu vam sudske presude koje kažu ne možeš Niste tako. to mogli raditi. I mislim da to po meni nije jedna dobra poruka, jako loša poruka i šalje jednu poruku nesigurnosti, a mislim da mi kao drugi grad države trebamo biti siguran grad. Ali da je bilo sve tako dobro prije 4 godine, ne bi Puljak 2 puta dobio povjerenje. Znači, ipak je trebalo neke stvari počistiti. Neko je morao odraditi, pa makar se zamjerio nekim ljudima. Jel vi smatrate da imate neki objekat ili nešto s čime radite i da vama neko neovlašteno, ima sad primjer, ja sam tada, nisam bio na sjednici gradskog vijeća, ali morao sam biti u Saboru. Ali sam se kasnije pridružio. A to nismo rekli, znači saborski zastupnik iz Splita. Je. Pridružio sam se malo kasnije, šumica je bila, privatno je zemljište. Ti ga praktički ideš nacionalizirati. Kako bi se vi osjećali? Poduzetnik ste, a nema nikakve osnove. Mislim da to pa sa hrvatskim pravosuđem bi bilo malo nezgodno. Ali to su opasne stvari, to su opasne poruke koje se šalju. Ima li šanse da se riješi taj promet? Nikako tu željeznicu provesti sa aerodroma, ne vozite, bili su napravljena cijela luka tamo da idu katamaran izravno na otoke, pa ne idu, sve se vozi u luku, uporac se vozi, ogromna gužva u sezoni. Spomenuli ste da sam saborski zastupnik, inicirao sam izmjenu zakona o cestama i čekam da se napokon to dogodi. Šta vam je najveći problem bio u gradu Splitu? Da imate ceste, Vukovarska, put iza nove bolnice, da i dalje ne nabrajam, 30 godina nisu riješene. Postupak izvlaštenja da se primjenjuje kao za državne ceste. Cesta prolazi, novac se deponira i mislim da će to olakšati itekako procese. Evo ono što je jaka poruka, da je Split dobio i predsjednika uprave Hrvatskih cesta, što pokazuje također da će vlada Republike Hrvatske baš biti skoncentrirana i ono što se osobno zalažem je novi ulaz i izlaz iz grada Splita i na tome se itekako radi. To je most između Kaštela i Splita, most Svetoga Duje. Tunel Vučevica je u izgradnji. Isto tako možemo vidjeti na području grada Splita što se tiče rotora Mravince i zaobilaznice između Splita i Omiša, da radovi parcijalno idu. Kad bi to trebalo biti gotovo? Gledajte, parcijalno se radovi izvode, parcijalno se sada provode javne nabave i nekako za očekivati, mislim to stvarno veliki složeni projekti, 2027. 2028. u idealnim uvjetima. Sad, hoće li se šta u međuvremenu biti kakvih problema prilikom izvođenja radova, teško je sad nagađati. Ali to su nekakvi okviri koji se moraju dogoditi i mislim da nama svima, bez obzira koja je politička opcija, mora biti forte. Znači da se riješe te državne ceste koje su u gradu Splitu, ali isto ove gradske. I ovo što je bilo obilježilo mandat ove gradske vlasti je 0 metara novih cesta. Sad ću se malo našaliti. Znači, očigledno da ceste nemaju papire, a vidim kako ste već spomenuli predsjednik uprave Hrvatske cesta, pa i ovu kandidatkinju za nezavisnu u županiji. Njima je svima, znači i cestama, i njima je jedinstveno da su im punci, svekri, nekakve one kuće gradili bez dozvole. Tako, znači, to je opće isto. Znači, GUP-a nema godinama, a onda sve se gradi bez dozvole. I tamo gdje ne bi trebalo se graditi. Što se tiče Ivice, mislim da on je tu izašao u javnost, to je kuća njegovog oca, on je tu živio, više ne živi. Evo, to su dobro, informacije. Pa Ivanina isto od svekra, tako da nije njezina. Ali dobro, to je, znači, malo kriterija se morate odgovoriti. Sve je nelegalno, svima jednako. Ne? Gledajte, naravno da se treba zalagati da se provodi zakon i da svi jednostavno budemo jednaki pred zakonom i mislim da što se tiče takvih stvari treba stvarno težiti, ako stvari nisu dobre, da se korigiraju. Došli smo na sami kraj, pa onda imaš onih par minuta, 5 minuta imaš, sada trebaš iskoristiti 5 minuta reći što će se promijeniti ako ti budeš gradonačelnik, zašto upravo tebi dati glas?
Prvenstveno tu se želim obratiti mladim ljudima, znači stanovi za mlade, da se riješi njihov krov nad glavom. Mislim da je to jedan od gorućih problema u gradu Splitu. Isto tako izgradnja garaža što se tiče i cestovne infrastrukture i garaža da prvenstveno se pokuša fokusirati da budu javne, ali također treba i otvoriti prostor da ako i neko od privatnog kapitala na nekom svom privatnom zemljištu želi graditi i dolazi sa inicijativom, da se i takve stvari podrže, jer grad financijski, kad vi pogledate, u jednom trenutku ne može izgraditi 40 garaža. I to je nekakav smjer u kojem treba stvarno ići. Čistoća grada je na najnižoj razini. Stvarno ću se potruditi da maksimalno one osnovne komunalne teme, čistoća grada, da bude na razini kakva je nekoć i bila, što se tiče odvajanja otpada i stvari koje se tiču općenito upravljanja svim komunalnim poduzećima i da se neće naplaćivati kazne ljudima dok se ne osiguraju uvjeti infrastrukture, a između ostalog tu podrazumijevani parking mjesta. Znači, vi dođete u kvart, oko zgrade su parkirana vozila, to je tako uvijek bilo, ali ne možemo dovoditi ljude u situaciju da im se naplaćuje kazna od grada koji ti nije osigurao parking mjesta. Takve stvari sigurno se neće događati. Druga stvar, socijalna politika. Mislim da smo tu vrlo jasni i da ćemo tu provoditi jasnu politiku gdje smo stvarno u razgovoru sa svim udrugama koje tište problemi i određene i njihove naknade i prava. Tu ćemo izaći također jasno sa programom i čvrsto se zalažemo i za izgradnju centra za autizam koji nažalost nije do sada izgrađen i to je jedan od gorućih problema. Također slabovidne osobe koje traže jedne minimalne zahtjeve, ali kojim bi se trebali usvojiti domovi za starije. To su također problemi koji su prisutni, koje sam na početku spominjao i niz drugih stvari. Kultura nam je srozana na baš ono niske grane. Mogli ste vidjeti u HNK kakve stvari se događaju i treba maksimalno iskoristiti sadržaj koji nudi grad Split, Dioklecijanovu palaču, da se stavi u funkciju građana, a isto tako da bude povezano između građana i samog turizma kroz sport i naravno obnova, ali cjelovita rekonstrukcija Poljuda. Maksimalno se založiti da sredstva koja su osigurana za Maksimir moraju biti osigurana i za naš Poljud. Znači koliko za Dinamo, toliko za Hajduk. Tako je. A hoće samo pitanje koje nije politički, to je i više od toga, hoće Hajduk biti prvak. Naravno da će biti prvak. Ja u to vjerujem. A meni je bio najbolji nastup u Slobodnoj Dalmaciji neki dan da je ono SDP kao izbio na prvo mjesto, kao SDP, kao Hajduk, kao drugi griješe, oni prvi. Dobro, ja mislim da su se nekako ove godine stvorili uvjeti. Ja mislim da bi stvarno Hajduk mogao ove godine biti prvak. Trebaju nešto i zabiti i trebaju nešto i dobiti. Da, pa dobio, šta? Pa ovih par zadnjih je bilo... Pa dobro, nekad izgubiš, nekad dobiješ, ali... Pa sve kriv Joško Jeličić. Pa sve kriv Joško Jeličić. Pa ne znam, Gattuso, mislim, u nekim stvarima ste bio u pravu. Ništa, ja bi se tu zahvalio. Ako imaš još to za dodat za sam kraj, mislim smo sve prošli. Pa mislim da jesmo, da smo sve obuhvatili i evo, mogu jednu stvar za obrazovanje. Da ono što ćemo sigurno založiti jesu u obrazovanju besplatni udžbenici za srednjoškolce i besplatni javni prijevoz za srednjoškolce. Mislim da jednostavno svijet ostaje na mladima i jednostavno bi fokus na mlade. Stigli smo do kraja ovoga specijala, znači imat ćemo s vremena na vrijeme i dok traju ova izborna vremena, a i kasnije te posebne emisije po pola sata gostom 1 na 1, a ako hoćete pratiti naše redovite podcaste, preplatite se na YouTube kanal Špica s Macanom, pišite nam u komentarima, evo sad, jesmo li pokrili dobro temu iz lokalnih izbora u Splitu. Imali smo sad jednu stranu, a možda će nam se javiti druga, pa vrlo rado ćemo ih ugostiti. Znači, otvoreni smo za sve opcije. Gledamo se redovnu Špicu s Macanom, gledamo svaku subotu, preplatite se i nećete propustiti niti jednu epizodu. Gledamo se.